Državni udar kako su Manolić i Mesić rušili Tuđmana i hrvatska politika prema Bosni i Hercegovini drugi dio. Naziv je knjige Vladimira Šeksa koju je u petak predstavio u Slavonskom Brodu. Naime, riječ je o memoarima u kojima Šeks opisuje događaje iz prve polovice 1994. kada se u političkom životu zemlje, kako navodi autor, događa vrhunac drame koju su izazvali Josip Manolić i Stjepan Mesić u pokušaju da raskole HDZ. Mesić i Manolić rušili Tuđmana je samo jedna metafora na jednu politiku koju su pokušali kreirati tada predsjednici zastupničkog i županijskog doma Mesić i Manolić. Politiku koja je smjerala da ograniči ovlasti predsjednika Tuđmana, da ga prisili na jednu svojevrsnu kohabitaciju sa oporbom i sa dijelom zastupnika HDZ-a, jer su se njih dvojica žestoko protivili politici predsjednika Tuđmana prema Bosni i Hercegovini. Radi se o tome da u ove dvije memoarske knjige Šeks govori o događanjima negdje u grubo rečeno od proljeća 93. pa do proljeća 94. kada se nalazi u središtu kolopleta okolnosti koje se definiraju ratom u Bosni i Hercegovini, s velikom krizom hrvatskog državnog vrha i krizom vrha Hrvatske demokratske zajednice poznatom pod nazivom Puč Manolić-Mesić. U knjizi ističe autor isto tako nastoji rušiti tezu o podjeli Bosne i Hercegovine i mito dogovoru u Karađorđevu. Prihvaćali su jednu lažnu tezu koju ja razobličavam, a i mnogi drugi, i ove dvije knjige, da je predsjednik Tuđman zajedno sa Miloševićem u Karađorđevu dijelio Bosnu i Hercegovinu. To je jedan lažni mit koji se stvarao i koji još uvijek živi. Ja ga nastavim sa brojnim dokazima i argumentima opovrgnuti. Nastojim pokazati i argumentirati da je politika predsjednika Tuđmana, tada državnog vodstva, prema Bosni i Hercegovini bila ispravna. A kako gleda na današnju političku scenu koja je, svjedoci smo, ponovo puna brojnih previranja, raskola i unutar stranačkih sukoba. Ostvareni su krupni strateški ciljevi, nacionalni strateški ciljevi, oslobađanje Hrvatske, stvaranje Hrvatske države, ulazak u sjevernoatlantske integracije, Europsku uniju. Sad nam prostoji stalno cilj. Sad se vodi bitka svih bitaka, isto tako teška i krvava kao što je bila, ne tako krvava, ali tako teška, a to je da Hrvatsku koja izumire, koja odlazi, posebno mladi, da zaustavimo taj opasni trend. To je sada na sadašnjim i na budućim generacijama. Idući projekt, odnosno peta knjiga Vladimira Šeksa, bit će vezana za, kako je naglasio, misteri pada Bosanske Posavine. To je još jedna traumatična, bolna točka koja vlada u Hrvatskoj i među Hrvatima u hrvatskom dijelu Bosanske Posavine, a to će za godinu dvije ugledati svjetlo dana.